kolege. Vremena u kojima živimo izazovna su za očuvanje našeg mentalnog zdravlja. A upravo danas, na Svjetski dan zdravlja, moramo se upitati jesmo li u posljednje 2 godine iscrpili svoje emocionalne rezerve. Jer to je bilo vrijeme svakodnevne adaptacije na stres, jer osim genetske uvjetovanosti, upravo je mentalno zdravlje podložno brojnim čimbenicima poput sukoba, socijalno-ekonomske pozadine, a sada i rata. Nošenje sa stresnim situacijama zahtijeva od nas prilagodbu i pronalaženje primjerenih strategija. Radi se o ozbiljnom problemu za koji, budimo ozbiljni i recimo otvoreno, još uvijek je u nekim zemljama tabu tema. Procjenjuje se kako su troškovi povezani s lošim mentalnim zdravljem u Europskoj uniji u predpandemijskom razdoblju dosezali 600 milijardi eura godišnje, oko 4% BDP-a. Očekuje se da bi ova brojka mogla biti puno veća u postpandemijskim godinama. Pri tome treba istaknuti posebno najizloženije skupine poput zdravstvenih djelatnika, mladih i djece. Radi se zapravo o horizontalnom pitanju na koje utječu politike u nizu sektora, osim u zdravstvu, uključujući obrazovanje, zapošljavanje, borbu protiv siromaštva te brojnih drugih. Iz tog razloga smatram da nam je potreban holistički pristup kako bismo pružili adekvatne i održive odgovore na ovaj rastući zdravstveno-sociološki izazov. Posljednjih 6 tjedana svjedoci smo svakodnevnim potresnim scenama iz ratom pogođene Ukrajine. Nasilju, smrti, nesigurnosti. Podržavam napore Komisije država članica, zdravstvenih profesionalaca, kao i običnih ljudi koji u svakodnevnim kontaktima pomažu osobe raseljene iz Ukrajine. Hvala vam na svim vašim bezuvjetnim iskazima solidarnosti. Pozivam Komisiju, ali i vas kolegice i kolege, na snažni angažman oko ove bitne teme, uz svu dosadašnju potporu. Ona još uvijek nije dovoljna. Problemi mentalnog zdravlja zaslužuju veću pažnju javnosti te izdašnije resurse za podršku, istraživanje i liječenje. Hvala vam lijepa.